Prva tema ovog videa biti će gaming projekti i nekoliko jako zanimljivih činjenica kad pričamo o gaming projektima, a onda ćemo proći još neke lagane ležerne teme ovako na večer za početak tjedna četvrti video danas. Vi ste na kanalu Kripto Teme. Ako pratite Kripto Teme i kriptovaluta Valuta, još niste pretplatnik ovog kanala, ljudi mislim da je pravo vrijeme sve žive novosti. Ove godine ćemo pratiti i ove godine ćemo pratiti ovdje na kanalu. Uh, gaming projekti su projekti za koje se smatra u kripto zajednici da će doživjeti pravu ekspanziju, pravu eksploziju uskoro da je gaming budućnost jedna od najvećih industrija na svijetu. Ovaj, I onda mnogi sad kad, kad raspravljaju o gaming projektima kažu koji je taj na kojem ćemo se obogatiti, koji je taj koji će eksplodirati i onda uvijek se postavlja rasprava da li je to engine, da li je to sandbox, da li je to, uh, sandbox, da li je to Axe Infinity, Manna, Decentraland, Apecoin i, I tako dalje, i onda mnogi početnici u kriptovalutama, mnogi koji će tek ući u, u ovaj svijet, mnogi koji možda tek sada imaju prve doticaje sa, sa ovim svijetom vidjeli su nešto, čuli su nešto, malo su se nešto educirali i odlučili ulagati i kažu gaming projekti to je to i sad oni donose odluku koji od ovih pet je taj u koji oni trebaju staviti ono kao favoriti, kao u kladionicu kad uđete pa se kladite samo na prvaka i tako dalje. I onda jedan jako važan podatak treba reći ovdje ako pričamo o gaming projektima mislim da smo ga nedavno obrađivali ali jako važno je ovu pri ću ponoviti, a to je činjenica da ovih pet, ovih pet top pet projekata iz gaminga, znači ovdje su ovdje su samo gaming projekti ovaj top pet gaming projekata uh, kontroliraju 90% market kapa od gaming projekata ovo je jako važno ponoviti tisuće projekata gaming projekata, ali njih pet zajedno imaju 90% od cijelog market kapa svih gaming projekata. I što nam to govori? Ako želite u idućem bull runu proći vrhunski na gaming projektima, ako tražite taj neki svoj puta 20, puta 25, puta 30, nemojte to tražiti u top 5. Tražite dolje, tražite dublje, Potrošite dva, tri dana više, dvije, tri noće više. Pronađite taj neki projekt koji ima dobar tim, koji ima dobar projekt, koji je napravio dobru igricu, koji je napravio dobru tokenomiju, koji nemaju skrivene stvari, koji, koji, nisu napravili neke zamke, koji, koji su zaista napravili utility uh, gaming projekt za koji vi vjerujete čvrsto da može biti nešto od njega, da je na neki svojim tek samim početcima, da nema veliki market cap i tako dalje. I onda, E onda se možete nadati velikim stvarima. Ovdje, top 5, pazite vi, uh, ApeCoin, jedna milijarda i sedamsto milijona dolara market cap. Jedna milijarda i sedamsto milijona. Mi smo ovdje na nekim projektima uh, u, u kripto istrazi imali i po 500-600 posto. Pa zato smo našli projekt kad mu je market cap mal. Bilo je projekata od 10 milijuna dolara kad ga nađemo. Vama je dosta da, da ode na x2 da još 10 milijuna dolara uđe u projekt. U ovakvim projektima vama treba milijarde i 700 milijuna. tako da imajte na umu, pa ćemo sad lako na sljedeće teme, imajte na umu kad gledate gaming projekte da pet najvećih imaju 90% market kapa. Dajte jedan like, idemo odmah dalje na, na, sljedeću, na sljedeću temu, ovo mi je bilo važno da, da prođemo. I imamo sad jedan uh, all time high, imamo all time high jedan koji se dogodio i to uh, jedan all time high koji nije specifičan, ali je jako zanimljiv. Ali je jako zanimljiv i sad ću vam pokazati jeste li spremni. Znate li što je ovo? 2023. godina imamo all time high. Nikad u ovoj godini nije stable coina ušlo na mjenjašnice kao u ova 3 dana. Pogotovo posljednji dan. Pazite, jako zanimljivo, sve mjenjašnice, ovo nije samo jedna mjenjašnica. Pogledajte vi ovu zelenu liniju. Da li možda ovaj znak, da li možda ovaj signal znači da se veliki novac slio u mjenjačnice i da će to biti sad pretočeno u kriptovalute, u Bitcoin, u Ethereum, u Cardano, u ko zna što. Ovakve stvari treba pratiti i kad se ovakve stvari pojave, jednostavno ovo je nekada signal, ovo nije onaj kako ima ona stranica uh, Whale Alert pa kad tamo prikažu evo neki kit upravo poslavo na neku mjenjačnicu određen iznos ne ova tablica je sve mjenjačnice kombinirano i zajedno evo ovako trenutno situacija izgleda znači netko netko trpa ogromne novce na mjenjašnice. Vidjet ćemo u kojem pravcu će tržište uh, ići. Uh, Kraken, neću se puno baviti sa Krakenom jer je Čika, veliki, veliki pozdrav za, za Čiku. Čika je prije neki sat vremena ovu informaciju uh, obradio. Preduhitrio me, respekt Čika. Ja sam isto mislio da ću o ovome pričati, ali onda je uletila jedna, jedna druga breaking news za članove, pa sam onda odgodio snimanje ovog videa. Išao brzo snimati video za članove i onda je uh, umeđu međuvremenu Čika već objavio tu informaciju, a to je Kraken, informacija iz Krakena, ako niste ispratili velika, velika stvar, Kraken je platio onu kaznicu prije par tjedana, bilo je to ono breaking news i tako dalje, 30 milijuna dolara ako se ne varam, je bila kazna i tako dalje. I sada vijesti iz Krakena, šef ureda iz Krakena kaže da oni idu u pravcu otvaranja svoje banke. Zamislite i to. Vamo imamo jedna od najvećih banaka u velikoj britaniji imamo vijest uh, da, će za, da zabranjuju da blokiraju svoje korisnike uh, koji, koji uplaćuju novac na mjenjačnice preko te banke da im blokiraju kartice i tako dalje i to baš banka koja je osumnjičena da je najviše novca oprala narkokartelima. međutim što se događa kaže kraken evo vam ga svima otvorit ćemo mi svoju banku zašto jedna mjenjašnica ne bi imala i svoju banku pa će onda svaki korisnik lijepo moći otići u banku otvoriti račun staviti dolare i sa karticom, kupovati bez ikakvih problema, raditi sve pa transfere, sve živo i neživo što je potrebno da bi stvar funkcionirala. Tako da, respekt, respekt za njih, a respekt i za veliku mjenjačnicu iz Indije koja se zove Vazir X, Vazir X. Ovo je sad za one koji prate šitare, ja mislim da je Floki jedna šitara, međutim već smo naučili svih ovih godina na šitarama se rade isto lijepi novci, tako da sve, za sve vas koji pratite projekt Floki, najveća mjenjačnica u Indiji koja se zove Vazir X, je ulistala Floki danas, tako da je to sada vijest sigurno koja je, koja je odjeknula. Prije nego što odemo na vijest o, o recesiji, e, samo informacija da imate 10% popust ako želite naručiti e, hardware volet. Dobijete karticu, prislanite na vaš mobitel odključavate aplikaciju, brutalna, brutalna priča, ispod 40 dolara možete naručiti tangem volet na linku ispod u opisu ovog videa i na tu cijenu imate još 10% popusta ako koristite kod kriptoteme. A mi idemo na recesiju. Kažu da dolazi recesija, najveća recesija u svijetu, ikad zabilježena, plaše nas. Uvijek nas nečim plaše. To su ili su ratovi, ili su pandemije, ili su recesije. Uvijek je nešto, uvijek je nešto. I ovaj, Puno tih vijesti se i ne, i ne događaju u vašim životima ako ne pratite vijesti, tako da je nekad najbolje ne pratiti vijesti. Međutim, ovaj, što ako se dogodi recesija? To je pita evo, by the way, ne, ne, ne pijem tursku, toliko mi se žurilo pa sam smiješao, ona je instant. Malo kipuća voda, malo šećera i mlijeka i dobro, ovaj, recesija. Uh, pa gledao sam neke rasprave kažu ljudi super ako se dogodi recesija što ćemo kupovat ćemo dolar cost average idealno vrijeme jer kad se dogodi recesija na, nažalost mnogi ljudi ostaju bez posla mnoge velike kompanije otpuštaju međutim ono što je zajedničko tržištu od povijesti od, od, od pamtivijeka svim tržištima što je zajedničko tržišta se uvijek oporave ako se dogodi recesija, ne može ta recesija trajati 100 godina. Znači, ako se dogodi jedna takva situacija da cijene još padnu, da Bitcoin padne, da altovi padnu i tako dalje, imamo jednu super priliku da, da, po povoljnim cijenama ulazimo u neke projekte za koje mi mislimo da su kvalitetni, da će ispričati neke dobre priče u budućnosti, tako da uopće me ne brne ta, ta stvar ako se i dogodi ove godine ili nemam pojma kada, ono što ne možemo zaustaviti je Bitcoin halving koji dolazi, ne možemo zaustaviti činjenicu da ga može biti samo 21 milijona, ne možemo zaustaviti činjenicu da se događa taj adoption, tako da mislim da tu sve ok, u ostalom ima ona rečenica kad je krv na ulicama nastoje milionaši, toliko puta smo je ponovili, pa ako se krv prolije, mi ćemo kupovati. Bukele predsjednik El Salvadora dao je jednu jako zanimljivu izjavu, kaže od kad su se okrenuli Bitcoinu, prihodi od turizma da su im skočili 95%. I sad oni ljudi koji žele Pustiti taj narativ da je uh, El Salvador donio jako lošu odliku kad se okrenuo Bitcoinu, pa kad kažu uh, Bukele je kupao Bitcoin po 30 tisuća, Bitcoin je sad 20 i nešto, koliko je El Salvador u minusu i tako dalje. Onda će vam sakriti činjenicu da El Salvador kupuje jedan Bitcoin dnevno i po ovim cijenama i kad je Bitcoin bio i 15, i 16, i 17 i tako dalje, pa će vam sakriti činjenicu koliko su oni u plusu na tim kupovinama. Međutim, ako stavimo sa strane ako stavimo sa strane priču o tome koliko je El Salvador profitirao ili je u gubitku na tome što je kupio Bitcoin, treba gledati ovu priču s ove druge strane. Koliko je El Salvador profitirao od 95% povećanja prihoda samo od turizma? A gdje su druge stvari? Otvaranje novih poslova, dolazak velikih kompanija u zemlju baš zbog toga i tako dalje. Velike, velike stvari se rade. Tako da, respekt za njih. A vraćamo se opet na jednu šitaru. Dogecoin, informacija od kad je Elon Musk u ovih par dana, prije par dana izjavio uh, tu rečenicu uh, da je, kao prije sam bio fan... Kriptovaluta sad se okreće a i umjetnoj inteligenciji kaže od tog trenutka Dogecoin je pao za 10%. Znači mnogi ulagači u Dogecoin su se razočarali na to jednoj njegovoj rečenici. Samo jedna rečenica razočarali se. Oni su mislili da Elon Musk digao ruke od Dogea i počeli prodavati. Eto, pala mu je cijena 10%. A idemo mi malo okrenuti na malo pozitive, vrijeme za malo pozitive, volimo pozitivne stvari u kripto svijetu, ovo moram pokazati, pita se jedan korisnik, jedan korisnik uh, Twittera, pita se da li je vrijeme, da li je vrijeme za BART chart. Znate li što je BART chart u kripto spaceu BART chart, evo ja sam se nasmio kad sam vidio, ali možda dođe vrijeme zaista za BART chart. Evo ga ovako, ovo vam je ljudi moj BART chart. Znači, Bitcoin je pao ovako tu, lagano frizurica i sad lagano da bi se glava zakružila sa ove druge strane, kažu da je vrijeme da se dogodi Bart chart, da cijena eksplodira gore. Navijamo, naravno uvijek da navijamo da cijena eksplodira gore. Ako se došli do ovog dijela videa, dajte jedan like, jedan like obavezno, dajte dolje u komentar nešto napišite, neki dobar hejt, volimo dobar hejt, hejteri rade najbolji marketing u ovom kanalu i mi se vidimo uskoro. Veliki pozdrav!